Danas sam sazvao konferenciju za medije i želim se zahvaliti svima vama koji ste tu došli popratiti me na temu kome odgovara uništavanje hrvatskog peradarstva. Potaknut aferom koja je trenutno u Hrvatskoj, ubijanje kokica, uništavanje kokica našem najvećem proizvođaču jaja, potaknut situacijom koja nam se događa oko ubijanja naših svinja, uništavanja svinja, čovjeku koji živi u Hrvatskoj stvarno se javlja pitanje uništavaju li se naši farmeri namjerno ili uistinu je posrijedi sve ovo što neki govore da je ili bolest i ostalo, ili je možda ipak u pozadini uvozni lobi koji drmaju Hrvatskom. Želim baš biti jasan. Ako kažemo, ajmo se pridržavati zakona, pa evo ja ću vam pročitati, pripremio sam se dobro za presicu, odgovorit ću na bilo koje vaše pitanje. EU uredba je jasna. Jednom godišnje dolazi inspektor, jednom godišnje, i on uzima, dakle, uzorke, kad pričamo o kokicama, o jajima, i šalje ih u labose. A farmeri svakih 15 tjedana sami uzmu uzorke i šalju ih u labose. I to je tako u svakoj državi EU, osim u Hrvatskoj. U Hrvatskoj se neke farmere svakih 8 tjedana kontrolira, a i uzme im se, ne znam, desetak uzoraka, a nekima se uzme 1800 uzoraka. Pa sad nekako logika se nameće jasna što bi to otprilike moglo značiti. Naše proizvođače, uzgajivače drobi se drobilicom nameta i zakona. A želim ovdje progovoriti o dva ukrajinska tekuna. Želim pitati Plenkovića, zar mu nije dosta da štiti i pomaže hrvatskim tajkunima, nego sad štiti i pomaže ukrajinskim tajkunima koji okreću milijune, stotine milijuna, da budem jasni, potkrijepit ću vam, na patnji i ratu u Ukrajini. Dakle, ekipa se bogati, to ima naziv za to, ratno profiterstvo, ekipa se bogati na račun rata u Ukrajini, pa ajmo govoriti konkretnije. Gospodin Oleg Bakih Matik, nadam se da sam dobro pročitao njegovo prezime, je najveći uzgajivač kokica u Ukrajini. Ima 25 milijuna nesilica. Dakle, ponovit ću još jednom, 25 milijuna nesilica. Tvrtka se zove Avangardo. Pitam državni inspektorat, naše nadležne službe, koliko šlepera jaja od ovog milijardera je dopremljen u Republiku Hrvatsku. I tražim odgovor kao zastupnik, narodni zastupnik u Hrvatskom saboru. Koliko smo uvezli ukrajinskih jaja A i B kategorije u zadnjih nekoliko mjeseci koji su stigli na naše police? Drugi, gospodin Juri Kosik, poznat vama, mediji su o tome pisali, on je milijarder, zaradio je svoje carstvo, bogatstvo na piletini. Ono što je zanimljivo da obojica od ove gospode ne žive u Ukrajini, oni žive u Londonu i Parizu, po najvećim europskim i svjetskim metropolama, a tvrtke imaju, znate gdje, na Cipru. Toliko domoljublju. Sad bih rekao, to je kao ovi neki naši, jeli, znači, izbjegni porez, nemoj ništa, nek sva lova izlazi iz države, ali si ti velik domoljub, prsa su ti poplavila domoljublja. To su ova dva gospodina, milijarderi, koji imaju tvrtke vani, izvlače, dakle, novac, dok ukrajinska sirotinja krvari i umire u Ukrajini. I Plenković takvoj ekipi pomaže. I sada ta mega farma koju gospodin Juri želi graditi na području Banovine i Petrinje, želim biti jasan. Pileće meso je jedan od rijetkih proizvoda gdje Hrvatska ima samodostatnost. I mi umjesto da se povedemo za primjerom Austrije, koja kaže nama treba točno onoliko farmi koliko nam je potrebno. Ne treba nam stotinu farmi više ako smo mi samodostatni. Ali ne, mi dakle tajkunima koji zarađuju na ukrajinskoj patnji krvi osiguravamo, dajemo hrvatsku zemlju, najplodniju, da tu grade svoje mega farme i da, ne znam, kupuju još stanove po Londonu i Parizu i ostalo. Želim hrvatsku javnost još jednom upozoriti. Tov pilića je ekološki najproblematičniji. To je najnečistiji oblik stočarske proizvodnje. Tov pilića. Dok govedarstvo, kozarstvo i ovčarstvo su ekološki poboljšivači. A ovaj način intenzivnog peradarstva definitivno nije.
I još jednom se vraćam na Austriju. Meni je jasno, neko će ovdje doći i reći, Marine, mi smo na razini Europske unije, ta jaja su ušla, na primjer, u Poljsku i ona iz Poljske direktno dolaze kod nas i tu nema kontrole. Jer Poljaci kao obave kontrolu i to dolazi na naše tržište. Ali mi moramo imati neke mehanizme gdje država može kontrolirati ispravnost tog uvoznog lobija koji nam donosi smeće na police hrvatskih građana u vezi hrane. To vam je kao ona fora s mesom gdje piše meso hrvatskih farmi i onda narod kaže ja kupujem meso hrvatskih farmi. A onda kad uzmete taj proizvod, da ne reklamiram sada trgovačke centre, e onda vam piše da je to meso iz Kine koje je u Bugarskoj, znači ne znam, zaklano, onda je bilo u hrvatskoj farmi sušeno. I reklamira se kao meso hrvatskih farmi, dakle katastrofa. I o tome treba govoriti, narod mora znati šta jede, jede otrov u pravilu. Primjer Austrije mi je vrlo zanimljiv. Uspjeli su odgojiti, jedna vrlo posložena civilizirana država, od najranije dobi, od dječjeg vrtića, to je bila ona naše geslo, kako je bilo ono, kupujmo Hrvatsko. I oni od najranije dobi, od dječjih vrtića, svoje klince uče i odgajaju, kupujte svoje proizvode. I Austrijance vam ne zanima što su mađarska jaja jeftinija, oni ih ne kupuju. Što je poljsko meso, ne znam, oni ne kupuju. Znači, to je nevjerojatno civilizirana, poslužena jedna država koja zna da mora štititi svoje proizvođače, svoje obiteljske dakle, zajednice koje žive na koncu od OPG-a i ostaloga. I Austrijanci mogu. Ali mi Hrvati, na čelu s Andrejom Plenkovićem dok vodi ovu državu, Bogu hvala neću još dugo, dakle, izravno pogodovanje stranim, odnosno uvoznim lobijima. I završavam. 40% je narasla cijena hrane od kad je ova ekipa uvela lockdown. To je razlog radi inflacija, tiskali su novac, onda se prave blesavi kao zec u šumi kad sretne medvjeda. Krivi su ovi, krivi su ovi. Ne, kriv si ti, Plenkoviću. Ti si uveo lockdown, ti si uništio dakle cijeli taj sustav, ti si dakle tiskao prekomjerno novac i zato ti je došla inflacija. I onda je cijena hrane porasla 40%, 30% dohotka, pola građana Republike Hrvatske troši na hranu. Inflacija je katastrofalna i onda se oni hvale, povećali smo plaće za 6%. Pa ko je tu lud? A cijene života narasli troškovi za preko 300 eura. Pa ko je tu lud? Dakle, baš radi idiote od građana Republike Hrvatske. I da se osvrnem na samom kraju na ovog našeg proizvođača. Naravno da nitko ne dovodi u pitanje, da budem skroz jasan, uvijek mi se važe svako slovo, ali neka, tako je bolje, onda tjera nas na savršenost. Dakle, nitko ne dovodi u pitanje da bilo kakva neispravna hrana, nezdrava hrana, bude maknuta s naših polica. To nitko ne dovodi u pitanje. Ali dovodimo u pitanje, i ja ovdje dovodim na ovoj konferenciji za medije u pitanje, ponašanje našeg državnog inspektorata, gdje se naše ljude gazi, a gdje ukrajinskim tajkunima i nekim drugima se pogoduje.